četvrtu godinu za redom grad Pula, turistička zajednica grada Pule, obrtnička komora, udruženje obrtnika Pule i Hrvatska gospodarska komora organiziramo zajedno sa trgovinama manifestacije, odnosno akcije koje su usmjerene na trgovine. Ove godine imat ćemo 4 akcije. Prva je Love Shopping u drugom mjesecu, zato ćemo imati late night shopping u 6. mjesecu, kupujemo u Puli u 10. mjesecu i novu ove godine shopping za Svetog Nikolu u 12. mjesecu. Love Shopping održat će se od 10. do 14. drugog, s time da znači od 10. do 14. drugog oni koji budu kupovali u trgovinama, njihovi kuponi koji će ispuniti će sudjelovati u nagradnim igrama, s time da će se nagrade izvlačiti za svaku trgovinu između onih koji su kupovali u toj trgovini. Znači svaka trgovina mora dati nagradu. A 14. znači na kraju te akcije su i popusti, znači minimum od 15% pa nadalje i nakon toga će se izvlačiti i nagrade. U toj akciji sudjeluje i škola za primijenjenu umjetnost i dizajn koja će izraditi ukrase za centar grada, a isto tako panele koje će biti po izlozima trgovina sa ljubavnim porukama i koji će u stvari označavati trgovine koje sudjeluju u akciji.